dragi prijatelji. Izuzetno sam počastvan nagradom, jer je nagrada koja dolazi iz struke uvijek od posebne važnosti. Regionalni uticaj, kao i uticaj Europske konfederacije menadžera, ovoj nagradi daje poseban značaj. Priznanje asocijacije menadžera doživljavam vrlo ozbiljno i obavezujuće, a u isto vrijeme i emotivno. Često se postavlja pitanje, kako zaslužiti ovako priznanje? Kako postati menadžer koji od strane institucije koji svojim rezultatima opravdava sve epitete moderne europske organizacije prepoznat kao najuspješniji? Siguran sam da svi vi ovdje prisutni, ostvareni i uspješni menadžeri to znate i da neću reći ništa novo kada kažem da je ključna riječ odgovornost. Odgovornost prema poslu koji radimo, prema ljudima koje zapošljavamo, prema svojim poslovnim partnerima, državi, porodici i u krajnjoj liniji odgovornost prema sebi. Odgovornost da svi naši poslovni projekti budu zasnovani na moralnim i realnim osnovama.